U zdravom tijelu, zdrav duh, ali i prevencija od brojnih bolesti modernog svijeta. Dobro to znaju u gimnastičkom društvu Osijek Žito, koje okuplja brojne sportaše ali i stručnjake za zdrav život. U suradnji s Hrvatskom liječničkom komorom i Gradom Osijekom pokrenuli su projekt Nesjedi 5, a kojem je glavni cilj zdravija Hrvatska. Ima za cilj opće građanstvo, pogotovo one koji veći broj sati u danu provodi sjedeći, informirati i educirati o modelima kako i na koji način unijeti rekreaciju, odnosno sport u svoj svakodnevni život, ali informirati ih o, o psihološkim nutricionističkim temama. Sudionici projekta aktivirali su svoje resurse u sportu, nutricionizmu i medicini, te su za građane pripremili čitav niz video sadržaja. Tu su jednostavne vježbe, radionice kuhanja, ali i predavanja, primjerice o važnosti kretanja. Na našoj mežnoj stranici nesjedi5.eu moguće je doći do svih kanala društvenih mreža na kojima smo prezentirali naše do sada snimljene videomaterijale. Riječ je o sedam videa razgibavanja, odnosno vježbica koje se mogu odraditi kako kod kuće, tako i u uredu. Sedam videa sa jednostavnim i zdravim receptima. Na stranicama projekta na društvenim mrežama objavljena su uz to i dva webinara na temu nutricionizma i psihologije. Projekt je financiran sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda operativ programa učinkoviti ljudski potencijali i to u okviru poziva promocija zdravlja i prevencija bolesti faza 2. Vrijednost projekta iznosi 43 tisuće eura.